Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o postavljanju granica sa narcisima. Naime, nekako se uvijek vraćamo na ovu temu i imam dojam da ne možemo o njoj previše govoriti. i Ona je stvarno nekako nepresušni izvor inspiracije. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste sa mnom i hvala vam što me pratite. Svakako slušajte reklame. Ako imate neki, neku opasku, svakako ostavite komentar. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail. A ako želite izravno podržavati moj rad, možete me pratiti i na mom Patreon kanalu. Opis je u Uh, opisu, u opisu videa i u opisu kanala. Uh, znači granice. Znači ono što je sigurno uh, kako ćete koliko toliko, koliko toliko biti u kontroli u odnosu sa narcisom jeste da postavite i da čvrsto držite svoje granice. Zašto to govorim? Zato što ono što uvijek ono što sigurno nažalost znate i sami, problem kad mi imamo kontakte sa narcisom je što oni nekako ti narcisi odrede ritam i odrede dinamiku odnosa i <gulat> tako rekoć se niti ne okrenemo, a zapravo vidimo da ono što se u narodu kaže ono mi igramo onako kako oni sviraju. I to je problem kada smo mi u uh, odnosu s narcisima. Ovo se najčešće događa zato što uh, ono, pravo je pitanje kako ovo narcisima pođe za rukom. Pa u naravi uh, ovo se dogodi zato što uh, nerijetko mi ne znamo koja je naša pozicija unutar određenog odnosa odnosno mi sami ne znamo definirati tko želimo biti u tom nekom odnosu i tu narci su stvari tu e, inicijalnu prednost i fakat nas doslovice prevesla je i sad kako spriječiti da do ovog uopće dođe odnosno ako, ako na neki način dođe odnosno postoji naznaka e, kako izaći iz te dinamike pa ono što je najbitnije jest e, znaj, znajte tko ste vi i znajte što vi želite biti u određenoj relaciji i Fakat ne odustajte od toga, osobito ako se radi o e, narcisima. E, ja naravno tu ne kažem da mi moramo biti nepromijenjeni uvijek. Pazite, e, mi se mijenjamo kroz vrijeme i odnosi imaju svoju evoluciju, odnosi imaju svoj tijek. Međutim, neka ono što vi odlučite biti, odnosno ono što ste vi, neka to uvijek bude rezultat vaše odluke znači to je u biti prvo i osnovno znači izgradite, izgradite svoj osobni integritet i održavajte ga branite ga jer tako vi postajete jako težak plijen i zapravo narcis će odustati od vas osim toga ono što je isto jako bitno jest Znajte s kim imate posla. E, e, razumite da osoba s kojom ste u toj toksičnoj relaciji ima poremećaj ličnosti. I e, to samim tim znači vi ne možete e, očekivati e, zdrave odnose s tom osobom, a isto tako Imajte uvijek na umu da ma kako se predstavljali, narcisi su uvijek duboko u sebi iznimno nesigurne osobe. Tako da, nemojte, nemojte ih se plašiti. Isto tako, znajte svoje ograničenja. Znači, definirajte vi, znači, umjesto da ono što sam rekla na početku, umjesto da narcisi određuju ritam odnosa i dinamiku odnosa, vi definirajte kakav ritam odnosa želite da bude. Znači, želite li da taj odnos uopće postoji ili ne. Ako da definirajte u kom ritmu koja dinamika će biti tog odnosa i, na, i kako će se taj odnos razvijati odnosno održavati tu mislim na one relacije kada vi ne možete iz nekog razloga ste prisiljeni biti u tom odnosu kada ste u tom odnosu slušajte uvijek svoje emocije. Pazite, vama će emocije. To je, to je ono što ja uvijek ponavljam. Emocije će vama uh, uvijek pokazati što je istina i gdje je istina. I nemojte ignorirati te glasove i slušajte svoje emocije, jer uh, kad slušate svoje emocije, u biti uvijek ćete nekako biti na pravom uh, putu. Uh, Isto tako, vi e, trebate dopustiti sebi e, mišljenje i stav prema ponašanju narcisa. E, šta ti me želim reći? E, narcisi znaju biti jako naporni. E, narcisi znaju biti uistinu teški. Narcisi su ljudi koji... E, e, isisaju su energiju iz vas i a, kada to znate a, znajte da ne morate vi uvijek biti njima nekako na raspolaganju ne morate vi a, uvijek a, biti nekako na dispoziciji Ok je da ih povremeno i ignorirate. U biti koliko god je to moguće, ignorirajte ih. Također je isto tako ok. Znate kako su narcisi nametljivi, kako uvijek mora biti kako oni hoće, kako su oni zamislili. Ok je ignorirati ih. Oni će se, će se naravno nerijetko naljutiti na ova ponašanja, ali stavite sebe prve. Stavite sebe prve, ignorirajte Narcisa ako je to jedini način i e, nemojte da vas e, zbog toga peće savjest, ne daj Bože. Jer postoji razlog zašto ste vi dovedeni u situaciju da se tako ponašate. E, ono što je jako bitno, ne dijelite svoje... E, e, svoje neke detalje, svoje osobne detalje s njima. Pazite, narcisi znaju biti jako, jako šarmantni i uvjerljivi. Međutim, ne gubite iz vida da narcisi uvijek samo prikupljuju informacije o vama i prije ili kasnije će to upotrijebiti protiv vas. Nemojte se dati na Nemojte popustiti njihovom šarmu. Isto tako, pošto su i narci su jako skloni tračanju, jako su skloni ucrnjivanju, nemojte se dati zavesti, nemojte se ući u njihove. Uh, u njihove tračeve. Nemojte podržavati kada oni govore ružno za druge. Jer pazite, jako je lako, znate ono, lako je ubiti u biti čovjeku u tu neku toksičnu šemu. Znate ono kad vam neko kaže, joj ma ona je baš dosta, ne znam se ni obuči ništa i onda čovjek ošuti i vi prosto imate iz pristojnosti onu potrebu kao potvrditi. Uh, nadiđite tu potrebu jednostavno ostanite hladni bez komentara. Jer uh, ako vi date i naznaku potvrđivanja, narčišće vas nekako staviti uh, u, u grupu svojih saveznika i samim tim postajete dio znači, njihovog toksičnog kruga. To mislim da nije nešto što vam je potrebno. Uh, isto tako... Uh, Narcisi, znate kako narcisi su skloni vrijeđati nas i to e, nemojte se braniti. Nemojte se braniti zato što e, samo ćete dodatno razjariti ni narcisa, narcis neće u datom trenutku promijeniti svoju retoriku, a e, vi se nećete osjećati bolje. E, bolje vam je izaći iz te situacije. Uh, pazite narcisi su negativni ljudi narcisi su toksični ljudi njihov konstantni njihovo, njihovo konstantno kritiziranje nema veze s vama uh, uh, njihovo konstantno kritiziranje zapravo govori sve o njima a ne o vama uh, isto tako nerijetko uh, uh, narcisi su nerijetko u kontaktu sa ljudima koji su iznimno pristojni, blagi, uljudni. I dobra je šansa da ste vi među tim ljudima. Ono što je uputno jest nemojte misliti da ćete nekom ljubaznošću i nekim dobrim, uglanđenim manirima reformirati narcisa. Znači, to ne znači da ne trebate biti uljudni i pristojni. Budite vi pristojni. Međutim, nemojte misliti da će vaša pristojnost učiniti narcise boljim ljudima. Jer neće. Narcisi su takvi kakvi jesu i nažalost njima nema spasa. Oni su takvi. I baš zbog toga, ako ste u poziciji i morate biti u kontaktu s narcisom, gledajte da su ti kontakti limitirani gledajte da vi određujete ritam tih kontakata dinamiku tih kontakata a svu energiju koju ste time sačuvali potrošite na, na kvalitetne ljude na ljude koji nisu toksični na ljude s kojima uživate dijeliti vrijeme Evo, e, to je ono što vam ja želim, da se okružite pozitivnim ljudima. A hvala vam na ovom razgovoru i hvala vam što me pratite. E, pozivam vas da se pretplatite na moj kanal, da me zapratite na Patreonu. E, svakako mi pošaljite mail ako želite raditi sa mnom. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!